Bog, mi smo iz udruge Dugine obitelji, okupljamo LGBTIQ parove i pojedince koji imaju djecu, koji planiraju postati roditelji ili samo sanjaju i žele se informirati o lijepim stranama roditeljstva. Djelujemo već nekoliko godina, a naš najnoviji projekt je slikovnica Moja Dugine obitelj. Slikovnicu smo htjeli ponuditi prvenstveno djeci koja odrastaju u duginim obiteljima, ali i svima onima koji sa svojom djecom žele razgovarati o temi duginih obitelji. Roko voli sanjati. Najviše sanja kruške, crtanje i igre na snijegu. Sretan je jer ima najbolje mame na svijetu, psa Đuru i najslađe kruške u vrtu. Tko bi poželio više? U prvih par dana, nakon što smo objavili slikovnicu, dobili smo preko 500 zahtjeva za slikovnicu koja je bila samo 500 primjeraka, ali jednom kad smo javno rekli da smo napravili slikovnicu, količina upita koju smo dobili nas iznenadila. Slično je bilo sa medijima, reakcije su bile jako dobre, na neku ruku kao da su reakcije bile evo konačno, kao da je nešto što se jako dugo iščekivalo. Dobili smo preko 1000 upita iz Hrvatske i iz inozemstva i želja nam je zaista omogućiti svakoj osobi ili obitelji, organizaciji koja slikovnicu želi da je može dobiti, tu nam treba vaša pomoć. Ideja nam je bilo da napravimo nešto sa sredstvima koje smo imali tada na raspolaganju, znači išli smo neki uvez i slično. Sada bi baš htjeli uzeti priliku da možemo pružiti slikovnicu kako smo ju zamišljali u početku, znači da ima tvrde korice, da je tako prilagođena djeci. Ovom kampanjom bismo željeli dignuti vidljivost duginih obitelji kroz ovu slikovnicu i omogućiti tiskanje dodatnog broja komada. Puno razmišljala o tome prije jer sam volontirala u Nazorovoj sa djecom koje nemaju svoju obitelj i zaista pružiti svakom djetetu obitelj je, mislim, najveća vrijednost koju neko dijete može dobiti. Eto, tako da ovo je hvale vrijedno. Osigurujemo ovu slikovnicu svim zainteresiranima. Podržati nas možete uplatom u kampanju i dijeljenjem naše kampanje vašim prijateljima. Svaka utrka počinje prvim korakom. Gradimo zajedno, korak po korak, društvo koje poštuje i slavi sve obitelji.